А наше страдание, наше ношение креста ima smisla i djeluje spasonosno samo ako je radi njega i radi njegove ljubavi, radi njegove žrtve. Zato, braćo i sestre, čuvajmo se neprijatelja našeg spasenja, a to je gordost. U troparu, časnome krstu, pojemo svi zajedno i molimo Gospoda da nam da krst da se odbranimo od neprijatelja našeg. A glavni naš neprijatelj je upravo ta gordost koju đavo ubrizga u nas i misao da mi možemo da živimo bez njega. Ne možemo, mi možemo samo da umiremo bez njega, da propadnemo bez njega, da poginemo bez njega. A život da imamo, i to ne bilo kakav, nego vječni život, ne bilo gdje, nego u Carstvu Nebeskom, ne u bilo kojem gradu, nego u onom koji će doći, koji je postojao, koga vječnost neće moći da razruši. Novi Jerusalim, dakle taj grad možemo da nas vidimo ako nas on u njega uvede, a samo Sin može da uvodi u Carstvo Oca Nebeskog. Duh Sveti uvešće nas samo kroz tu kapiju, odnosno kroz crkvu koja je tijelo Isusa Hrista. Zato, braćo i sestre, budimo pažljivi, posebno na današnji dan, jer ovo je sve istina, ovo su nepogrešivi vektori. Pa pogledajte koliko ljudi, pa svi imaju različita mišljenja, pa svi nude neke svoje programe. Ovo je jedini program, ovo je jedini put spasenja, put krsta, put vaskrsenja, put vaznesenja, put pedesetnice, put Carstva Božije. Zato čuvajmo se gordosti, ne oslanjajmo se na svoja djela, ne oslanjajmo se na svoje misli, ne oslanjajmo se na svoje osjećanja, na svoju volju dok god ona ne bude prvo provjerena, pa onda očišćena i očišćena, zapečaćena krstom Hristovim. Da bi naš život imao smisla, da bi zadobio kvalitet koji može da naslijedi Carstvo Nebesko. Neka bi dao Gospod da i ovaj praznik i svjetlost krsta Hristovog obasja naše umove, te da razumijemo ovu propovjed crkve o krstu, o sili Božjoj premudrosti, i da ne idemo putem onih koji ginu, kojima je riječ o krstu, o ludost i sablazan, nego da se ponosimo ne svojim životom i svojim djelima, nego da se ponosimo krstom životodavca i ljubavlju kojom nas Otac i zavolje i voli i voljeće ako budemo ostali vjerni ljubavi Sina njegovog koja nam se projavljuje kroz krst njegov časni i životvorni koji neka nas sačuva i osjenjuje i brani od svih neprijatelja i vidljivih i nevidljivih i danas i do kraja vremena, te da bismo kao pobjednici pod zastavom krsta, predvođeni Sinom, ušli u novi Jerusalim, u grad vječni. Amin. Bože, daj. Amin.